prethodnika. Drago mi je da smo treći put zajedno na 55. okrugu, nasljedniku Croatia Opena iz 2010. godine. Preko 80 natjecatelja, a danas i ovih dana preko 180 turnira u svijetu, svjedoči da ga Zagreb korespondira sa tim iskustvima iz međunarodne i svjetske priče. Ono što je bitno da Zagrebačka strategija osoba sa invaliditetom 2010. i 2015. i čitava svoje svjetle stranice. Ovo je samo primjer kako se vrijedni ljudi koji su se okupili i žele organizirati, po treći put organizirati što kvalitetniji turnir osoba u kolicima, za nagrađeni su već što je ovaj turnir iz kategorije 3 prerastao u kategoriju 2. Ja vam želim da ta kategorija 3 i 2 pređe u kategoriju 1 već u naredno vrijeme, a grad Zagreb je stajao i stajaće u skladu sa mogućnostima i situacijama u kojoj živimo i za ovog turnira i za idućeg. Hvala još jednom vrijednim organizatorima i želim puno uspjeha.